danas nastojati pridonijeti toj raspravi, pritom molim vas vodite računa da nisam stručnjak za energetiku, pa vjerujem kako od mene ne očekujete znanstvenu ili stručnu analizu i u kojoj sudjeluje 12 država srednje Europe, koji su sve osim Austrije bile iza željezne zavjese i ona bi, po mom mišljenju, trebala prije svega pružiti okvir za sveobuhvatnu raspravu o razvoju, isporuci i korištenju energije. Sve se više usložnjavaju energetika, energetska neovisnost, energetska sigurnost i diversifikacija izvora energije dobijaju sve više na važnosti i to ću malo kasnije i elaborirati.